Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Uhićeni Marko Baotić vratio se u svoju Donju Mahalu, gdje su mu doček priredili članovi obitelji, rodbina, suborci, prijatelji, mještani Donje Mahale, ali i susjednih mjesta. Teško je bilo šta reći od uzbuđenja. Zahvaljujem svima na ovom dočeku. Zahvaljujem svima onim koji su dali podršku sve ovo vrijeme dok smo bili tamo u pritvoru. Ja se nadam da će uskoro i ostali izaći. Došli su sinovi i nećak, Busovac su po mene. I da kažem, još ja nisam svjestan svega ovog. Zahvaljujem se svima vama koji ste večeras priredili ovaj veličanstveni doček i cijelo vrijeme koji ste dali podršku ne samo meni, nego svim braniteljima Bosanske Posavine. Ja se nadam i uvjeren sam da će i ostali za koji dan izaći i da će biti oslobođeni svih optužbi, jer mi ovdje nismo napravili ratni zločin. Ja bih se samo zahvalio svima prisutnima, svima koji su dali podršku za ovih 10 dana i mom tati, svim ostalim braniteljima. Ja sam uvjeren i siguran sam da će i ostalih 9, uključujući i onog 10. Matu Baotići, biti pušteni na slobodu, jer stvarno ja ne mogu vjerovati da ovdje se neko tereti za nekakav ratni zločin. Ovakvi heroji da su optuženi, ovo je sramota za Bosnu i Hercegovinu, za sudstvo, za pravo, za pravdu. I ne znam, evo, još jednom hvala svim udrugama, hvala Županiji Posavskoj, hvala svim koji su pružili pomoć, moralnu i svaku drugu, zaista hvala svima. Emocije su podijeljene i konačno, evo, pokazuje se da ono što smo svo ovo vrijeme govorili, da smo stajali u svoje ljude. Ovdje nije počinjen ratni zločin, ne radi se o ratnim zločinima, ja vjerujem da je cijela ova priča jedna velika, ne znam kako bi rekao da je neokarakteriziran, jako teško zabuna. Jedan je oslobođen, ja vjerujem i da će preostalih 9 se vratiti svojim kućama, svojim obiteljima, jer kao što je evo i gospodin Marić, odnosno Marko Baotić, rekao, ovdje je vođen jedan oslobodilački rat. Naši vojnici, nisu vojnici, to su ljudi koji su traktore i njive preko noći zamijenili za rovove i puške. Nisu vodili rat, oni su vodili ovdje obranu vlastitih domova i vlastitih obitelji, od kojih je većina svo ovo ratno vrijeme živjela. To je nešto što ste mogli neko večer pogledati u jednom dokumentarcu, što u ostalim sredinama nije zabilježeno, možda igdje u svijetu, da na prostoru dubine 7 km civilni život funkcionira svo vrijeme, da rade biskoteke, da su otvorene crkve, da je otvorena džamija, da život ide dalje svo to vrijeme. Na koji način je bilo moguće da u jednom takvom ambijentu se onda i događaju ratni zločini? I još jedna poruka za kraj. Ono što meni je u svemu ovome najviše nejasno. Zadržavanje u pritvoru. Iz prostog razloga, ljudi su imali 24 godine od tih nekih događanja za koje ih terete, da utječu na svjedoke i 24 godine da pobjegnu preko granice. Radi se o ljudima koji, znači, nisu 92. pobjegli, nisu pobjegli 95. nisu pobjegli ni u zadnjih godinu dana, gdje se već naslučivalo i znalo da se vode neke istrage, i onda postavljam pitanje zašto bi bježali sad. Podržavam rad pravosuđa, ali trudim, želio bi da to bude, znači, ona pravna bitka, da se u to što manje miješa politika. Dan poslije, kada su se slegle prve emocije, za našu televiziju govori Marko Baotić. Pa da kažem, na neki način tek sad dolazim nekom svijesti gdje sam. Ja sinoć u putu, sinoć kući kad sam stigao, nisam bio svjestan, da kažem, toga da sam ja na slobodi. Danas dolazim tim saznanjima da sam ja među svojim, tako da se izuzetno
osjećam ushićeno. Ja bi mogao sam govoriti u svoje ime kakav je odnos bio prema meni od momenta kad su pripadnici SIPA-e u jutarnjim satima došli kući, da je bio izuzetno korektan. Ja bih rekao jedan ljudski odnos. Oni su kazali, gospodine, mi smo dobili nalog da vas privedemo i polako, vi se spremite, mi vas moramo, to je naša zadaća. I svo vrijeme tih 10 dana boravka, 2 dana u Sarajevu, a 8 u Busovači, odnos službenih osoba je prema meni, ako imam saznanje i prema ostalim, bio izuzetno, izuzetno korektan, čisto ljudski. Davali su nam i tamo pojedinci potporu da moramo izdržati. Ako smo izdržali u ratno doba, da moramo i ovo izdržati. I da ćemo na kraju svi skupa izaći kao pobjednici. Sa zdravljem, ja sam narušenog zdravlja bio prije, da kažem, uhićenja, ali za vrijeme boravka tamo moram i to za mene iznenađujuće, jer nemam takvih životnih iskustava. I odmah dolazi liječnik da pogleda, pregleda svakog pritvorenika novih. Na svu sreću ja sam svoju medicinsku dokumentaciju ponio, tako da je on bio upućen u moje stanje, jer sam imao srčani infarkt prije godine i pol dana. Puno priča se priča, ja ću vam postaviti jedno pitanje na koje ne morate odgovoriti. Jeste li znali da ćete biti uhićeni? Osobno nisam znao i uvjeren sam da niko od nas 10 uhićenika u ovom trenutku nije znao. Jer istina je, svi smo mi na neki način mogli otići, ako ništa drugo, priča se već u medijima toliko dugo da se pripremaju optužnice protiv časnika HVO-a. Prema tome, mi da smo se osjećali krivi, ja sam uvjeren da bi se sklonili, ali znači mi smo uvjereni u svoju nevinost i zbog toga smo, da kažem, niko nas nije znao, ali je čekao možda taj trenutak. Prije ovog događanja, za svo vrijeme, ja osobno nikad niko me nije zvao na bilo kakav informativni razgovor. Uslijedile su reakcije na oslobađanje daljeg boravka u pritvoru Marka Bautića. Puštanje Marka na slobodu je doživio naravno sa velikim veseljem, međutim sa žalosti što je još 9 pripadnika ostalo u pritvoru. Bili smo na dočeku, a samim tim evo neko i naše mišljenje, pa smo jutros imali neki sastanak u Hvili pa smo pričali o svoj toj situaciji, znači da Ministarstvo pravde ili pravosuđa, kako se već zove, tužiteljstvo, ispada smiješno sa ovakvim slučajevima, pritvoriš čovjeka, optuži ga za ratne zločine i kasnije ga pustiš po svim točkama optužnice, ga oslobađaš, je malo smiješno i neozbiljnost same države Bosne i Hercegovine, tako i tužiteljstva. Mi ćemo ispred županijskih udruga tražiti od institucija Županije Posavske, općine Orašje, da sad mi damo tužbu za ratni zločin etničkog čišćenja u Orašu, branitelja, pogotovo tužiteljstvu i tužitelju, pa i toj SIPA-i, jer ovo očito što je napravila prema Marku je etničko čišćenje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi smo danas veoma zadovoljni ishodom i završetkom barem jednog dijela ovog nepravednog suđenja i optuživanja. Drago nam je što je Marko Bautić došao kući. Mi i dalje nastavljamo sa svojim aktivnostima i sa svojim podrškama ostalim pritvorenim našim braniteljima i pripadnicima HVO Orašje. Udruga je zadovoljna ovim rezultatom, ali nećemo stati dokle god ne budu pušteni svi naši krivo optuženi branitelji.
HVIDRA Županije Posavske nastavlja sa aktivnostima ukazivanja na nelogičnost uhićenja 10 pripadnika HVO-a u Orašju. HVIDRA Županije Posavske je zajedno sa HVIDRA-om Orašje i danas organizirala, evo neke mogu reći, mogu ga nazvati mirne prosvjede, gdje sa transparentima, sa jasnim porukama na kružnim tokovima općine Orašje stavila na vidna mjesta kako bi prolaznici ljudi i dalje vidjeli da ova situacija trenutno sa ovih 9 trenutno zatočenih, znači neće pasti u zaborav i da će udruge svaki tjedan organizirati neki vid potpore svim tim zatočenima i obiteljima. Znači, udruge definitivno neće pustiti da ovo prođe zbog nekih drugih događanja i da ostane u zaboravu. U Brčkom su sinoć zabilježena 2 pokušaja provale i 1 provala u apoteku iz koje je otuđena određena količina novca. Noćas oko 2 sata policiji Brčkog distrikta prijavljene su 2 prijave da su nepoznata lica pokušala provaliti u apoteke u ulici R.Đ. Čauševića i u ulici Miroslava Krleže. Nakon izlaska na lice mjesta pripadnici policije su uočili da je u ulici R.Đ. Čauševića izvršen pokušaj provaljivanja u apoteku, dok je u ulici Miroslava Krleže nepoznato lice provalilo u apoteku s koje je otuđilo određenu količinu novca. Pripadnici policije su na mjestu događaja izvršili uviđajne radnje, nakon čega su preduzete mjere i radnje u smislu pronalaska izvršioca ovog krivičnog djela i otuđenih predmeta. Pored navedenog, u ulici Miroslava Krleže je tokom noći od strane nepoznatog izvršioca pokušana provala u mobil shop, nakon čega su policijski službenici izašli na lice mjesta, obavili uviđajne radnje i trenutno se preduzimaju radnje na pronalasku izvršioca i ovog krivičnog djela. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz program Posavske televizije.